Poštovani, suštinski rasprava o prijedlogu odluke o imenovanju glavnog ravnatelja HRT-a je iscrpljena iznošenjem pravno i politički neoborivih argumenata zašto špicen kandidatu ministrice kulture i medija g. Šveb ne bi trebao biti imenovan na tu dužnost. Očekivano naši argumenti nisu prihvaćeni jer je ova odluka donesena u Runjaninovoj ulici broj 2, potom odobrena na previšnjem mjestu na Trgu Svetoga Marka broj 2 još i prije raspisivanja natječaja za izbor glavnog ravnatelja. To znači da je cijeli postupak izbora predstavljao tek farsu, vodvilj ili predstavu s obilježjem groteske u kojoj je ostalim kandidatima namijenjena uloga statista i naturščika. Točnije, cijeli postupak, uključujući odlučivanje na odboru, današnju raspravu i sutrašnje glasovanje obilježuje tek kao ceremoniju rukopoliženja ili hirotonisanja unaprijed odabranog kandidata. Opetujemo notorne činjenice izrečene već i u Hrvatskom saboru i javnosti. Postupak izbora glavnog ravnatelja Hrvatske radio televizije kontaminirani od samoga početka, točnije od samog raspisivanja natječaja od strane nadzornog odbora. Prvo, nadzorni odbor raspisao je protuzakoniti natječaj bez poveznice sa Zakonom o pravima hrvatskih branitelja, o čemu ne može biti dvojbi. Ovdje imamo i jednu bizarnost. Čuli smo, naime, predsjednik nadzornog odbora u isto je vrijeme bio i član kazališnog vijeća Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu i u tom svojstvu u suštini u istoj stvari izbor intendanta glasovao je za poništenje natječaja jer je izostala poveznica sa Zakonom o pravima hrvatskih branitelja. Ista osoba je malo kasnije u svojstvu predsjednika nadzornog odbora u slučaju ovoga natječaja odlučila da ta poveznica nije potrebna, iako su obje javne ustanove u vlasništvu Republike Hrvatske na koje se izrijekom odnose odredbe Zakona o pravima hrvatskih branitelja. Samo ova činjenica dokaziva na sudu je dostatna za poništenje natječaja. Druga neoboriva činjenica, kandidat gospodin Šveb, o kojem ćemo se izjašnjavati, utjelovio je pojam i institut sukoba interesa i to u njegovom najreduciranijem elementarnom značenju. To je vidljivo i iz njegova manjkava životopisa koji upućuje da je još od sredine 90-ih u neprekinutom suvlasništvu tvrtke i tvrtki koje posluju s Hrvatskom radiotelevizijom, ovdje je nešto do sada nezabilježeno, da je kandidat za glavnog ravnatelja Hrvatske radiotelevizije u svom životopisu svjesno izostavio činjenicu gotovo sedmogodišnjeg zaposlenja na toj istoj Hrvatskoj radioteleviziji uz naknadno bizarno i subinteligentno objašnjenje na sjednici saborskog odbora da je bio ograničen brojem slovnih mjesta u prijavnom obrascu, pa eto, baš je odlučio izostaviti tu važnu činjenicu koja bi ga u normalnim okolnostima dodatno kvalificirala, već nas je počastio različitim potvrdama o poslovnim uspjesima tijekom karijere. Ovdje je dalje riječ o kandidatu koji je 2007. čini mi se dao ostavku, to je razriješen iz dužnosti ravnatelja Hrvatske televizije zbog neprijeporno utvrđene osobne odgovornosti za gubitak prava prijenosa utakmica svjetskog prvenstva u rukometu koje se održavalo upravo u Hrvatskoj, čime je Hrvatskoj radioteleviziji nanesena izrazita reputacijska šteta. Prava je dobila, naravno, konkurentska komercijalna televizija s kojom je kandidat, naravno, kasnije, da li i ranije, ostvarivao poslovni odnos. Samo ta činjenica upućuje da je stvar dobroga odgoja, barem bi meni bila, nikada se ne prijaviti na natječaj za glavnog ravnatelja Hrvatske radiotelevizije, što uključuje bilo kakav
poslovni odnos s Hrvatskom radiotelevizijom. Ne samo to, nekoliko godina kasnije gospodin Šveb je nagrađen od tadašnjeg SDP HNS kukuriku komesara na čelu Hrvatske radiotelevizije zle uspomene gospodina Radmana lukrativnim konzultantskim ugovorom od 500 ili više tisuća kuna za savjetovanje o takozvanom restrukturiranju Hrvatske radiotelevizije čije dosege vidimo i danas kada je ova strateška nacionalna kuća pretvorena u mediokritetsku ruinu. Konačno, ono što nismo ni znali do neki dan, tvrtka gospodina Šveba ima koncesiju na 5 športskih programa koji su izravna konkurencija, naravno, športskom programu Hrvatske radiotelevizije. To je razlog zašto kandidat nije mogao ispuniti uvjet iz natječaja, da nije u sukobu interesa, već nam je priložio kondicionalnu izjavu da daje časnu pionirsku riječ kako neće biti u sukobu interesa kada ga izaberemo za glavnog ravnatelja. Dakle, ovdje nije riječ o takozvanom potencijalnom sukobu interesa, to je jedna pravna dosjetka koju je u praksu uvela tadašnja ravnateljica gospođa Orešković. Dakle, nije riječ o takozvanom potencijalnom sukobu interesa koji je iskorišten 2016. kao ideološko politička toljaga za dvorski puč i rušenje tadašnje hrvatske vlade i političku dekapitaciju gospodina Tomislava Karamarka iz hrvatske politike iz položaja predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Ovdje je riječ o tekućem sukobu interesa, to je sukobu interesa in spe zbog kojeg nadzorni odbor Hrvatske radio televizije njegovu kandidaturu nije trebao ni prihvatiti. Zaključno, sve dalje bi bilo zanovijetanje. Prekinimo ovu grotesku, povucite prijedlog odluke, pozovite Trnoružice iz nadzornog odbora Hrvatske radio televizije da raspišu novi natječaj, vuk će biti sit, a HRT ovce i dalje na broju. Gospodo iz Hrvatske demokratske zajednice, prestanite oživljavati i primjenjivati dosjetku vrhovnog pravnog autoriteta Josipa Broza Tita da se zakona ne treba držati kao pijan plota. Hvala lijepo.